ću bi reći da nas jedan mladić zameta. Mladi zametjan, ki je dobil nekoliko nagrad i dela jako čuda lepek stvar. On se zove Sven Sušanj. Sven, dobar dan. Dobar dan. Mi se poznamo u čuda let i vavek nas nekako to, tokaju nekakove kamere i mikrofoni, tako da smo kod doma. Ovdje dekana nije prirodno stanište, bimo rekli. Te ima, ne, još sad kad počnemo po domaći, pa još kada čao da recitiramo potle, nećemo se dati doma. Po sensega, po sense. Ga, po sense kad se pijanci u šterije najdu, <laughs> <laughs> tako je po nas kad su ovako knjigi tako, nekako... tako je nam na pozornice i tako pred mi. mikrofona. <laughs> to je mane vela časta, što je ovaj dan jako mlad čovjek, pred Ken je još cel, celo življenje i čuda mikrofon i još i čuda kameri. Ali ja ću te predstaviti onako kako te i moram, ti si student, i to našeg rečkog sveučilišta. Sve studira pravo, već je negdje i na onih gornjih lete. Ja, rekli bismo, blizu kraja, skoro na četvrten bi lete još jedno pak finjeno. Evo ga, skoro je na kraje i, i to je jako dobar student, na najboljih studenti ki je i nekoliko nagrada dobio. Kako si ti sve prišao na pravni fakt? Zašto nisi šal nekamo studirati? šal na fiziku? U Ameriku, ne, ne, ne fiziku, <laughs> nego ono, znaš, nekamo gredu van, pa ovi bi šal van Njemačku, pa ovi bi šal pa ovako, kad sam, kad sam zbiral kitju, kitju u fakultetu pisat, da vam pravo rečen, nisam bil siguran. I, I, ovaj, kad je trebalo upisat po klematuri fakultet, pravo se više nametnulo kod nekakvog rezultat nekakvog sustava eliminacije. Ovo ne ovo ne tju, ča ostalo, a nekako me to interesira, pa homo vide čak je će biti. I da, da, pravo rečen se tamo do trećega leta nisam ni bil siguran ako je to to. I onda sam ipak vidjel da je to, nešto što se ja, ča, da to je to. Što mislim ja o <laughs> Ali si va te našao ono kada ćeš to, biti... Juš to, juš to, ali ja, ja sam siguran da, da je čuda drugih studenti isto tako ki upišu fakultet. Znaju da bi, nešto, upisali neki fakultet da bi finili, ma nisu jušta sigurni čak bi i onda kad i počnu prve dve leta su uvijek ovaj nekako općenite, to su nekako yeah. bi opći predmeti i tako. Čovjek još stvarno ne more zajedno procijeniti, je to to. Ma onda ovaj, sam imeltu tu priliku da, da, kad su počeli više stručni predmeti i to sam vidjel da, da je to nešto me interesira. I onda neku stvar zavoliš više, neku manjaš, pravo isto jako široko. ali Ali zapravo je i svaki fakultet tako i ja sam znala ću, ali nisam znala čaj to. Dokle ti ne greš nutra pa ne vidiš čaj to i onda najprvo se malo onako čudiš prve dvije leta, ne, kao, a, opa, Još to je tako, na početke, <laughs> na početke čovjek ni ne more znat čak ga interesira. Ne, ne. Až, a samo od prilike až, až zna. Aš zna samo od prilike. Svi mi znamo o nekem u fakultetu, je, tako reći, malo se studira na medicine, na prave, na fizike, na, na filozofije, ali znamo od prilike. I sve dok se čovjek ne počne vadit od tega predmeta, ne zna zapravo ča ga interesira. I često se dogodi da čovjek skroz promeni ono če je ja, da ga ja. interesira, Vidi, ma to me uopće ne interesira, nešto skroz drugo, ova područje je nešto čem bi se nijel hotel uh, bavit. Jako mi je drago čut ovako jednog mladega čovjeka koji je zadovoljan, zonenča studira, e, ne samo to, nego vidi se da ti si navadil se volet i na šalsi, ova te je zapravo stvar, ne moraš ti bez obzira čast studiraš, nećeš se živo, te se jednako pježat, nego, nego onda najdeš neć a potle opet će ti život prenest ono što ćeš se bavit, će biti još neke specijalizacije. Ča biš ti rekao za se ča te više pijaža, ča manje, ke ovako, na brina, malo, reklamiraj malo ja, ja, ka, ka, našu firmu. Kad, kad, juden, kad juden rečen, ča studiram da studiram pravo, prvo ča saki pitaj, aha, znači bit ćeš fiškal, bit ćeš advokat. Uh, Zajedno te prekrize. Zajno, to, je, to, je, to je to. Ako ne to, bit ćeš sudac. Ako ne to, ha, zapravo ga nije. Ili ćeš biti sudac ili ćeš biti advokat, a, a ma ne a se nekako tako. čini da je ne bilo biti ni jedno ni drugo. I onda se ljudi malo ostanu, a š... Kao? Ča drugo. Tore? Po se pa ča ćeš delat onda ako nećeš biti kod pravnik niti sudac, niti advokat. A toliko je um, široko to područje, toliko je tu mogućnosti i čoveku stoje na raspolaganju um, da stvarno um, ograničiti se samo na ta dva zanimanja bila bi škoda. Ja sam možda više sklon tako od razglabanja, od pisana, od čitanja. Tako da ja nekako se mi se više čini, vidim svoju budućnost va pravnoj znanosti, va fakultete. A i čuda volim stvarno delat, delat sa studenti i, i to seća se navadi, seća se navadi prenest drugemi i zato sam i rada sam već tri leta i demonstrator na, na više kolegija. Aš mi se čini, škoda je da jedan student, ki god da je, ako je dobar vanečeren, da to soznanje znanje zadrži za sebe. To je jako dobro za njega da on to zna, ali kad već ima tu sposobnost da more neko gradivo lahko um, savladat, mislim da ima tu dužnost da pomore svojem kolegan, i tako, evo već i tri leta ja to delam i to me baš jako, jako veseli. Sigurno si primijetili kako napreduješ dokle to delaš. Zato če jedna, jedna vrsta znanja je kad ono reš na ispit, a drugo je kad moraš drugi ga neš navaditi, onda ti se komađa odpre, od a vama ne. Onda se komać vidi koliko ne znaš. Onda vidiš da ne znaš. Onda vidiš da ne znaš, tako. Na ispite sve znaš, ma kad te drugi pita neko pitanje, ti si malo ob... Čo, ne bi ti reći, ne bi im ti to što me pitaš. malo. Ali to je odličan poticaj, što onda zapravo, to je, to je jedan odličan test. Kada čovjek vidi da ono što je mislila da savršeno ja. zna, da je, da je to pff, tata mata, vatem, evo to baš nije tako, nikad moram tako. još toliko tega pročitati, toliko tega uh, uh, poslušati da bi se moglo stvarno reći, ja čini mi se da tu već nitega če ja ne bi mogao dati neki odgovor na neko pitanje ju što je tako, a oni ki ti da i on je tata mata, joj, od tako ga beži. Ju što <laughs> tako. tako uh, znaš, mora da jako malo zna ako misli da čuda zna. <laughs> pa a on isti kako. ki misli da malo zna, on sigurno čuda zna. No, to je o znanju. Ja znam da si se ti bavili s debatom još i pre uh, pravne afaksa. To je jedna zanimljiva isto štoria, ja. I, i, što opisuje tvoj karakter, komunikativnost ili ja. Uh, i, to, I ta logika debati... Ako već ne svadljivac. <laughs> a, pa ne nine, nisam, ja mislim nisam, nisam. da debataši baš i nisu svadljivci. Nisu, nisu, tu je više, ja moram reći da malo smo, ne samo što se poznamo i preko tvoje familije, nego i moja što uh, je i finila pravni faks, a i bavila se s debatom, kako se čovjek navadi na sliša drugega. To mi je bilo najinteresantnije ova debata. Ja nisam to nikad delala, ali kroz nju. To je, to je naslišat drugega, ali zasprave naslišat, ne samo slušat, da ču, nego, nego naslišat i razumet to ča govori, stvarno upit to ča je rekal. I druga stvar, um, navadit se zastupati um, zastupat sako stajališće, ne samo ono ko, ko stvarno Svojo. veruješ, uh, nego i ono s kem nikad ne biš potpisal. A znači to važno, aš prvo, kad ja sam u osnovnoj školi počeo s debatu, ni prvo sam mislio... Bože dragi, kako ću ja sad tako uvjereno zastupat pa Ja uopće ne vjerujem, a to je, to je glupost. To ja ne mislim. To, to uopće ja ne mislim, je... To, je, to je strašno. Ali tek kad se čovjek prisili, to ga navadi da um, prova razumeti drugu stranu. I dalje se mi ne slažemo, ali na taj način čovjek prova razmisliti malo, ma dobro, ali zašto on misli tako kako misli? I onda kad čovjek si da odgovor, ki su ti razlogi, znači neki izuzeli tako suprotno stajalište od mojega, lagje mu je vidjeti drugu stranu, razumet drugu stranu, lagje mu je prezentirati svi argumenti jušto to te osobe, da ga bolje razuvjeri, i ono možda najbitnije ne gleda na tu drugu osobu kod na neprijatelja, nego isto kod na čovjeka ki ima svoja stajališta, ki ima svoji razlog i zašto tako misli i na tu nije toliko važno kiva prave, a što zapravo siva prave. to, je, ti si že pravi fiskal. <laughs> to da je bilo, ni, vidiš, naš, kad so se dva advokata, dva sodnice so bili, pa da je dan argumentacijo iznosi in da govori sodnik, ja, uprav ste. Onda drugi, još to, no, pak, sve no, drugačije. I govori, malo ga nasliša, onako pažnje, ja, ja. <laughs> I govori, ja, i vi ste u pravu. Onda da se kao neki izdignul, pa govori, oprostite, uvaženi sučar, kako vi ste dali za pravo i ovemu i ovemu, ali govorili su suprotne stvari. Ja, govori, i vi ste u pravu. <laughs> <Ja. laughs> ali po se ga tako, to je, to je, to se ljudi smeju i, i zaspravim se smeju, tako ovi smo mi pravnici da, ovaj, smo jako suzdržani da sen davamo više, ali manje za pravo, ali to je zato ča, stvarno v, skoro sačaren ča, ča, neki reče ima neke istine i ne treba zajedno diskreditirati um, ovo stajalište, nečigovo mišljenje, aš najčešće je tu neć, ča treba uvažiti, razmislet, a um, aš i neć reče s razlogom i treba provati vidjeti ki je to razlog i zaći rekal to će rekal, a što onda ćemo lagije razumet sve skupa bi isto da, da to ljudi više se, va, da nas se više vadi do to upravo o čemu sad govorimo, ja. mi se čini da bi sve bilo bojo mesto i da bimo se manje gledali bil. ko neprijatelji i na nekakvih personalnih stvarah, a više ad, manje, bi manje ad hominem, a više jušto, argumentacije. Jušto. aš kad se čovjek navadi, navadi da ga ne razjadi ono što e, drugi to govori. Je, to je važno. Onda si nakon nje. Onda si već polobavio, če ne? moraš šut i najveću glupost. I to te neće razjadit. Nego ćeš moći misleti napravo. Moćeš prihvatit da je neka druga strana tako misli i da ćeš sve od sebe da ga razuvjeriš, da mu rečeš ja. U redu je to misliš, ali ja mislim da si ti va krive, zato, zato, zato i zato. Ali ako ti je prvo če ti ćutiš, majko, sad bih ga razbil. Gotovo, ne moreš more više tako, misliti. Kako je bedast. E, onda tu više, tu nije mjesta rasprave, to je onda k'o da smo se potukli, vošta <laughs> To, hormoni delaju onda protiv tebe i justo. više ne moreš ni misliti ko ti je trebe i onda ja. komaj neće biti, nego još to ja potučem. A nekako mi se čini da danaska, i to ne samo u nas, u Hrvatskoj, nego i u a pogotovo u Amerike, čak čo čovjek gleda, nekako se samo jadimo, jedni na druge i ni naslišamo. slišamo. da se sve više jadimo i sve se manje na tako. Pa nekako mi se čini da, je, da bi bilo jako dobro kad bimo već u osnovnoj školah i onda u srednjih više vadili djecu od debate, o, ono čas se, kad su minja, mi deca one parlaonice, to je jako, jako važno. Je. Jako, jako važno. Kultura. Kultura, da naslišat drugega, reći svojo, ali i čut drugima za reći. I uvažava drugega. I ono što si rekao, prvo možda to naši gledatelji si ne znaju, da ona pravila debate, zapravo debatni dva tima, postoji jedna teza, jedna rečenica, kuće će se zastupat, ali tim ne zna nikad kuće će zastupat. More ga za pas da ju brani ili ga more za pas da ju napada. I može i oboje, potleva drugoj ture, a što su turniri, jedan put vam ovi tulipani su žuti, a Sven će oponirat, ne, nisu žuti, a ja. drugi put je Sven morat govori da su žuti i tako, tako se da ga... se vadi čovjek i naslišat i uvažava drugega bez obzira kakova je bila teza. I to je vela vrednost, a malo ju vježbamo. I najveća, morda, vrednost, na, pogotovo na, na ovih više e, stupnji natjecanji, budu tzv. ad hoc teze. A što već bude, koju već znamo od prej, se pripravimo za svaku stranu, ano, ja, ja, to istraživanje to se dela. To se dela istraživanje. Uh, i bez da da to nije lako ali uh, čovjek se najviše zabavi kad ti daju tezu pet minuti prvo nego će prvi, put, ju čuješ, prvi sad... put je čuješ i računati ti ćeš zastupati afirmaciju ili negaciju ti si za ili si protiv i tu čovjek zapravo uh, nije toliko se. važno koliko zna o nekoj temi važno je koliko je uvjerljiv koliko mora složiti argumenti iz ničega za, od, od je će prvi put čut. I tu se zapravo vidi ki dobar debatanti i ki ni, i to su za debatante, to je najveći gušt na, po takovih tezah debatirati. Baš je lepo, nas i sad kad govoriš o debati isto pun gušta, ali ja se isto tako domišljan i preko mojeg tjeri i, i ono če sam se s nju navadila, ono kad smo joj malo doma spikijali kako to re i tako, baš je gušt zapravo. I, I onda vidiš je. kako čovjek raste i kako, kako, neke nove stvari i, i vještine usvaja zapravo. Ke, ke, bi nam sjera bile u nekoj mjere, ne je. mora biti svaki sjajan je. debatant. No, ti si na se dobili nekoliko nagrad i recentno si neku dobili i neke, osim i ono i jedan od najboljeg studenti na lete, bili na druge, ni sada pa onda si kastavac godine... samo mjeseca za sad. <laughs> ja sam rekla da si na što si tako porode, ali ovako na kastavsku stran bivaš, pa si ja, onda i kastavac ja. mjeseca Kaj su te nagradi i kako si lepo ti to o, o, prišao do tega? Pa... Uh osjeća sam, evo, svako leto za sad, na temelju ovega uspjeha čima na fakultete ocjeni, bim dobili nagradu dekanice. E, svakako najveći uspjeh je bila stipendija zaklade Zlatko Crnić, kad se dava za deset najboljih studenti prava va celoj Hrvatskoj. I e, stvarno je vela, vela konkurencija za, za tu stipendiju, aš ako... Samo zamislimo da je na Zagrebačkom pravnom fakultete skoro pet tisuća studenat, a tu su još i Reka i Split i Osijek, to je sve čuda milijari studenat prava, ni lako je dobit I ovo je drugi put da sam je dobil, prvi put na drugem lete, sad opet na četrten. I, i to stvarno pokazuje da ako se čovjek trudi i, i drži ta standard visoko, da, da, će dobiti priznanje. I stvarno ovaj, ta stipendija, vela je čas kad je bilo ki student dobije, baš zato če je, mo, moramo reći, tako ekskluziv naših, tako samo ih deset davaju. Uh, tako da evo, što se tega tiče, baš sam, jako se štiman, Sten. Evo, čestitam ti još jedan puta, već sam. I na prvo. Just, i onda te Sve, ni kletu. <laughs> sve te toliko studenti, sigurno ne te si bitni fiškali, ni albokati, nego te delatva čuda, čuda različite vrsti. ne isto zanimljivo ova prave noća kako on regulira svaku ljudsku djelatnost, kada god se počne neš, neš, počneš oko vrta dela, čin moraš susedo, on morate nešto dogovoriti kako, ka pravila te se pošto ja. I tu je začetak svakega prava. A onda su ova nova internetska tržišna Reći malo tega, to mi je interesantno, kako nastaju nove vrste, stend, kako je moglo interesno pravo, nije moglo biti pred 20 let kad nije bilo, ni bilo, interneta, ni bilo, hat, ni bilo ni interneta, a do 10 let će znači nešto drugo biti vezano za hat, ki znača, društvene mreže. a to ne, ne za 10 let, to je već sad uh, sve veći problem, uh, problem, ni problem, nego nešto što će trebati regulirati. Regulirat. Uh, ja sam nekako ovako više sklon javne prave nego privatne, znači te odnose između vlasti i pojedinca, odnosno države i, i građanina. E, tako da, recimo, baš po pitanju teh nekih novih tehnologija jako interesantno vidjeti e, kako se one odnose prema slobode govora. Nešto mi uzimamo zdravo zagotovo, gotovo, ali će i dalje percipiramo u okvireh ovih klasičnih mediji. ka na televizije, na radije, na novinah. Na to smo navajni, to već svi znamo proceduru ali nekako nas, nastane problem je moje ljudsko pravo, odnosno je vam mojen prave na slobodu govora sadržano to da imam profil na Facebooke, ali na Instagram, ali na Twittere. Pak vidimo danaska v Amerike da su ugasili uh, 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 ove profile na društvenim mrežama dosadašnjemu predsjedniku. I sad se čovjek pita, je to njegovo, su, ljudsko, je pravo. To njegovo ljudsko pravo? I, imaju oni pravo mu ugasiti? I imaju oni to pravo ugasiti. S druge strane, to su privatne firme koje imaju neku svoju politiku kod poslovnih subjekti. Tako da to je sve sad va neke zrakoprazne prostore, ali sigurno će se urediti. Koča su novine um, urejene i televizija i elektronički mediji, klasični kočaj radio i tako napravo. Urediti će se i to, ali će biti jako interesantno vidjeti na koji način. je jako interesantno, a še je to nekaj, s čim si koristimo, še ni rezervirano samo za Donalda Trumpa, a ja. še Facebook imamo vsi, Instagram imamo vsi, Twitter, isto, dober ja. del ljudi. Uh, In stvarno človek se potem spita, uh, kje mu potem morati odgovarjati za točarečemo na družbenih mrežah, če šije Po kojoj Sankcije, ovo, kada su pravila. Just, znači, nećemo se tuđu u štarije, nego se za stol i dogovoriti se čas just, sme, čas, just, ne sme, kada je to piše. Ja. Ne, vire, već, je, već je tu čuda se od tega razglaba na Evropskem sude za ljudska prava, vaš, va, famozne štrasbure, um, uh, i tu je već bilo čuda presudi od tega, kada je finju, ta sloboda govora, kada počne to pravo države da sankcionira ono če se, se smatra da nije prihvatljivo da se reče, i tu ima ovih stajališta od vega amerikanskega, da je apsolutna sloboda govora, ne sme se ograničiti niš. Moreš čak reći što god ćeš dok ne pozivaš izravno na nasilje. Čaj je dan, ima jednu stranu, je ekstrem, ekstremno stajalište. S druge strane, mi u Evropi smo nekako više stali na ovo drugo stajalište da je malo više od tega uh, neprihvatljivo, neprihvatljivo, tako da mi imamo i tu kategoriju govora mržnje i tako naprvo, ali to nosi svoje probleme. To nosi svoje probleme, vatenda... Kad god rečeš da je nešto prihvatio, moraš reći čaj jušto. Čaj, jušto, a, to čaj jušto se, a, to. Jušto, a to se pak ne da. To, ja to se pak ne da, što se pak ne da, što se vavek na kraju dana mora odlučivati od slučaja do slučaja. I onda se mora dogoditi e, situacija, i čas, sad nekako to i vidimo, da prosječan građanin više nije siguran. Smen to reći, ne smen to reći. Reć. Ako, ako ši, ja me kitu žit, ću, ću dobiti... Voziva policiju ja, ja. na razgovor. A, a to se pak onda čini da to nije dobro. <laughs> Tako da to je jako, jako je to jedna složena tema o kojoj se čuda, čuda piše i čuda, čuda već mislivanje. Ja vidim vanje. da će bi dela za seho nek pet i suti još ja. ove ovaj grupe iz evropske pravo oni zove nove mi ja. vrsti prava. I ki znači ćemo još nove tehnologije, zmišljaju nove stvari. Mišta. Samo gledaj ove Mišta. etike za meci, nuklearke svašta o čemu se odlučuje na referendumu isto, to su isto pitanja jako važna. Mislim, tega ničega nije bilo pred sto let i onda nije moglo biti ni, va, ni regulirano, a danas kad se neć ovaj, nas pitaju i, i onda je to što čak govoriš, mi ćemo vas rabiti Ja, ja. se jako. vam va, va, va govore ovaj, da, da nas je preveći, ali zapravo pravnici nisu na biroje, mi dosta lako najdemo Ča, posao. Ši? Ši, Baš mi ši, to se, ja, ja, to se vavek misli da nas je čuda, ali nekako ko čovjek malo promisli, stvarno mu, sako malo zatreba neki pravnik, neki advokat. Teš da treba nešto zemljišnu knjigu pisat, do ne A, daje ja. boh, nekako ove parnice, ali tako nešto. Tako da sake mu treba pravnik, kad tad. Evo, to je tako reguliran društveno ja. i ako je urejeno i ako imamo ča deliti i zapiševati one justo, katastri. Justo. E, ti si sve isto aktivan s domaćom besedom i Čakavštinom i imaš taj umjetnički del svoje osobnosti. E, pa evo, reči mi neš malo od tega, to sigurno gre i od familije. Svenova Nona je vlasta sušan Kapitjeva, naša poznata pjesnikinja, antologijska bi mu rekli. Pa i urednica radijskih emisiji, jedna ženska kad čuda čuda let govori i piše podomati, tako da verujem da je Nona imela ne samo svoj gen i ne genotip, nego i fenotip, a o I ti sam pišeš, ali interpretiraš kako je prišlo do tega. Si, imaš, ča biš rekala, svoje umjetničke modelu svoje osobnosti. Čaj, ni, ni to redko da pravnici to imaju. Moramo samo znati da je, na primjer, Drago Žerve bil diplomirani pravnik. Još je, i, i, i Zoran Kompanjet, ki je bil ekonomist. Zoran Kompanjet, de našeg sveučilišta. Dekan, dekan, dekan i rektor je. tako je našeg sveučilišta i so, dekan fakulteta. Uh, ja, po sen se mi se čini da nekako ni moglo biti drugačije. Kad je, nekako mi se čini da nije moglo biti drugačije i to mi je jako drago. Uh... Dođe poezija da te potraži. <laughs> Tako je rekao Neruda u jednoj pjesmi, ona je odlična. Ona gdje u ono doba dođe poezija da me potraži, ne znam odakle je Banula, ali ti znaš. Jušta. Ja još to znam, od kuda je Banula, uh, to moram zahvaliti svojoj none, Uh, kad me, kad me od Nog i govorit po domaći i kad mi je recitirala pjesmice i od Dragota Žrveja i od kompanjete Tavišića. I, pa I Zapravo svoje ni. A, svoje mi. da nije što malo teže za otroka. Nije, nije su, Oni, za otroka, nisu baš za otroka, lije, ali je. ja se spametim kod Miti da, da sam znao skoro napamet celu onu zbirku od Dragota Žrveja. Uh, na pamet, uh, tako da uh, čini mi se da kad, kad, sam partil va školu, va prvi razred, uh, moja učiteljica Vlasta Tibljaš je vidjela da je umem po domaći i pitala me iš ti recitira, rekao, pa čak, bin, bin, I ona me porinula validrano va i od onda, pa sve do danas, evo moram i none, ali i njoj čuda zahvaliti, ča su me ovaj, čas mi omogućile, čas su me navadile kako interpretirati, kako čitat, kako javno nastupati. I zato danaska mi se čini da je to strašno, strašno važno kad se za ih gubi, kad je sve manje govorniki, da mi ćemo umemo govoriti po domaći, da budemo aktivne i da ne govorimo samo doma i privatno privatnoj nekoj sfere, nego da vanka sa za ikon, da, da, ga interpretiramo, da ga čuju i oni ki ne govore. Ja, i da od njega delamo zapravo kulturu, Jušto. tu identitetnu, isto kod Čak bi se reklo, mislim, mi imamo svoju muziku, onu kad se zove narodna muzika, ali imamo i klasičnu. E, to je isto stvar za IKA, znači i tiskovine, i proza, i poezija. A ona za čas su interpretatori, to znan i po sebe, a i po tebe e, interesantni, ali i redki. Vlasta sjajan interpretator, od nje sam se ja vadila gledajući, naslišajući zapravo. E, tako da ja njezine pjesme znam napamet, a svoje ne, nemam pojma, ali vlastine ši. I to boje nego onaš čovjek sam, što je, napiše, pa ima nekoliko varijanti, pa isto ni ne zna. I onda on nama ne reče, kako sam ono napisao? <laughs> tako, da, a što, ovaj, tako da, znaš što je s interpretatorom problem? E, ako je profesionalac, a to je zapravo glumac, akademski, on ne mora biti autentični govornik. E, međutim, kao profesionalac će on odglumiti, to će... A ako je autentični govornik, ta, recimo ako je ono ko smo mi zapravo ono native speaker, on ne mora biti glumac. Uh, I neki Nje ljudi to imaju nekje. u sebe, a neki imaju A i oni imaju, moraju još razvijati. Tako da onda Jušta. se ne potrefi čuda puti da je neki autentični govornik, a da je u stanju izražajno govoriti. A evo, putem tebe se je potrefilo, mi jako drago. Ja. I onda te dosta ovako eksploatiramo. Onda tu šut. gre i ne samo ovo govorenje, nego i konferanse, čo ne, malo... Ja, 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 evo tu se moram zahvaliti i, i, i Dragice Stanić, ka me od početka, kad je počela sa Čači Talnicom, uh, me je uposlila da, da, da vodim konferancu, da, da se ovaj... Hitila oko, da, te i Justo, justo, da budem s tun decun, aš... Uh, mi, mislim da je jako važno da pokažemo uh, mladen da i mladi govore po domaći. I ono što se mene čini i da tu ne delamo još dosti i što svakako bimo morali podelati na ten, ne bimo trebali naš zaik rezervirati za neke situacije Kesmo smo svoje glave posložili da su to domaće situacije, a sve pa drugo, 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 su standardne književne Zato situacije. smo mi dva tu danaska. I još to tako, nekako čovjek automatski, i to vidim po domaćih ljudi, uh, i to sam ja delat, sad pokušavam sve to manje delat, nekako kad čovjek gre van s kući, ako pride na fakultet, pa, automatski počne govoriti po hrvatski. Pride va butegu, ako ni mora da se leva svojen le, grade, tako, govori po hrvatski pride na mup, delat osobnu, govori po hrvatski. Pak sam se malo pital, ma no, pa ne mora biti da me ne razumeju ako govorim po domaći. Zač bi govori po književno, ako moram govoriti po domaći, jaš, niki ne mora reći da me ni razumeju. Sve je to hrvatski yes. za ik. Uh, da, pač, ovo je stara, vrlo jako stara ju, varianta, juš, tako, na najstarija Marko Marulić bi nas sve razumel časa da govorimo. <laughs> uh, tako da mi se čini da moramo nekako se rešiti teh okvirike imamo je. da je samo na nekih situacija u redu govoriti po domaći, da je kada god se mi osjećamo ugodno, kada god mi želimo, moramo govoriti po domaći i da ne treba delite te situacije na službene i neslužbene, znači bi naš zaik bilo neslužben on to uopće nije. On je jednako vredan kod i književni zaik, što ne znači da ne trebamo znati književni zaik, ali ne moramo se bat našeg zaika. I, što i, tako. Nego i ono se najvažnije, ne moramo se sramiti našeg zaika. Ali dosta let je onako nekako i kroz tiskovine, i kroz što, znaš, bilo je kao čakavski jezik deminutiva, morda dječjega recitiranja. Još šta, još Čas su isto predrasude koje zapravo moramo ja. razbiti i razbijaju ih i glumci, profesionalci, svaka čast. I ne samo naši, i da, Dalmacije, i Sagdere, i Kajkavštine, autentičan govornik je je autentičan govornik I, i, njim, i on je vrhunski glumac zapravo i još mora prenesti, ako je to jezik njegovega srca kao materinji, tako da, da je to zapravo tu jako važno, a i vidim da delimo tu ideju da ako mi govorimo kako govorimo, moramo od bilo čega govoriti tako, i od matematike, i od fizike, i od prava, i od europskega prava, i od ljudskih prava, i od, ja. prava ja. i od svega, pa isto po domaći. Tako da, ja. to je ideja za prava emisije, čao bi reći, da putju iz tako, nekako mi se čini, to mora da ima i, i neku vezu dublju sa nekako i sredinom, s vežemo dijalekti, s kojom vežemo knjiženi zajek, nekako su uvijek dijalekti vezani u selo, uz ruralne sredine. Ja dok je književni za ikva urbana kao. Za neku urbanu, za grad. Uh, sigurno, ja, ja sam siguran da to, da je to ima sve porijekle od ta neki sranki, ljudi ćute kad, kad, kad govore su po domaći. Do kad Ma ne, čak je i to. Ma, ma to da, da će spast k'o da su oni neki nebogi sa sela, da nisu urbani, da nisu moderni, čar ča će ne znači ja to. Ja mislim, čak da vas zadnjo vrijeme je još uh, zadnjih desetak let, 15, možda 20, je počelo biti moderno u osjećaju autentično. To se vidi Jušta. ne samo kroz zaik, nego na priliku kroz arhitekturu. Kada biš ti bili, recimo, čas znam, prije 40 let, one erti, spit je pa onda doma stavljaju kamiki, a to je sad moderno, ono kao konoba, uređenje. Juš to, vr vrnjamo, da, mislim, vrnjamo se nazada. Da... Ja, ja, jer se vrijednosti Vidi se ono čaj originalno, je autentično, je vezano za, za naš kraj, ki materijali se tu koriste, a Slovenija, šuma, drevo, kamik, znači to je sve tako iz beseda tako da mi se čini da se onako situacija malo popravlja. Hvala Sigurno. tebe i tvoje generacije i sen, vaš škole učiteljom ki su s vami delali. Ča ti voliš od interpretiranja, bili smo čuda puti ano, skupa, no, Iva Kastve, i fur, Furtamente, Iva kazalište reke. Ja, ja. E, Ši više voliš poeziju, prozu, kad moraš biti interpret? a znam da si i autor, pa ćeš nam čaj pricipat, ali... <laughs> pa, moram reći da... Um... Jednako volim i poeziju i prozu. Kad sam bil miti, osnovno iz srednje škole, sam interpretirao na lidrane i, i pjesme i, i prozu. Zadnje je bilo od Jardasa s Kastavštini. E, sako, sako nosi svoje. E, poeziju, poezija je strašno zgrovita. To je malo besed, čuda čuda značenja. E, s druge strane, imamo prozu e, ka isto to reče, ali ima više besed. E, teže je, teže je put proze zadržati tu pažnju slušatelja. slušatelja. Dulje dura. Dulje dura i čovjek mora stvarno se potruditi da mu svaka rečenica bude jednako ako ne i više interesanta do ne prej. Pul poezije svi znamo da kratko durat ćemo potrpet. Ali ovaj, treba, a treba um, tako da tu je ta prednost pul interpretatora ča, ča publika zna da ovo neće dugo durat i mora se puno lagije skoncentrirat na svaku besedu. A zato je možda i teže interpretirati, čak po mojem mišljenje prozni teksti nego poeziju. Če ne biti čovjek rekao da su pjesmi strašno izazovne, i su, ali, ali prozu, teško je načiniti od proznega teksta tu, zanimljivost, tu napetost, da, zanimljivost, za napetost. da stvarno publika komad čeka kada će biti bit iduća rečenica, čak i u iduće ja. reći. I sad tu se uh, i razlikuju prozni teksti, mogu biti i grokazični, pa ako imaš malo je konverzacije, znam da si joj, Lane glumil Romi preko njegovih pismi, to još onako je igrokaz, pa ti dava dramski moment, ali ako je još, ako nite ga nekakve dijaloške forme ili obraćanja nekemu mm. i tako, onda je još pak teže. A to onako onda psilični to, <laughs> <laughs> to, to se spametim kad sam, to je bilo, mislim, druge na tretjen razrede srednje škole, sam šal sam ali drano sa uh, uvodnim tekstom Kastavština od Ivo Dajardasa, ki počne otprilike 3-4 minute dura tekst kad ga čovjek pročita, skoro zaspi, stvarno. To je ona geografija, čine. Ona stavština geografija, čovjek je... počne, počne reče prelegoča, počne govoriti od stavščine pa objasni se, da, da. Prvo treba reći čajka stavština kada je do kuda seže, pak poveda kako gre kum fin, opišuje ja, ja. od re, rečkega jardina, dr, I stvarno čovjek bi rekao, kako ćemo to interpretirati da publika ne zaspeda, da neće samo da ovaj fini i Stenku un fin, on ne se vrne nazad na tu stavšinu. Ali baš zato je bilo na kraju izazov, sam, izazov, izazov i bilo je jako interesantno. A što se spamatim na, na, na Županijskoj smotre kad je bilo hrugli stol, kada su se komentirale izvedbe, spametim se, rekla je glumica Jelena Lopatić, koja je bila važirije iz našega rečkega kazališta, govori, rekla je ma da si recitiral telefonski imenik, to bi bilo interesantno. Ča samo pokažuje da nije toliko do teksta koliko je do interpretacije. I stvarno, ako se najde dobar interpret, uh, praktički od telefonskega imenika se mora načiniti uh, tekst od kjega će ljudi naslišati i koma čekati, čekat ki će to biti idući broj telefonski Istina. kjega ćeš pročitati. Istina, prava, a tako je s besedami, a tako je i s muzikom kad gledaš. Ti imaš Mozarta i vrhunski glazbenici, ali opet ako Niki će da naska za sotaš, njega više ni. Znači neki ga da nas mora za sost. I taj je veliki umjetnik ki ga donese. A onda opet ovo što si rekao, ali mora biti nekad i malo slabe i glazbeni ili književni tekst, ako je dobar interpretator će ga zivući. A loš će uništiti onaj kakvi je dobar, znači ja, sense, kad je ja. Mocar ta sosta, onda nisneće biti jako od tega, <laughs> juš, nego dobra voja. tako, tako i kad čujemo uh, neku lošu izvedbu, neke fenomenalne pjesme, neke ja. fenomenalnega teksta, Ka škoda. i mislimo kako je ovo škoda, tako dobra pjesma, ja. a tako loše izvedena. Mm -hmm. I isto tako, kad bi morda čuli neku fenomenalnu izvedbu i onda pokle to isto pročite, rekli to nije ista pjesma, isti tekst, ovo, ovo kad bi im pročitali, to je bez veze. Ali kad sam to naslišal, kad sam slušao, to je bilo nešto fenomenalno. Druga stvar. E, to je, zato je interpretacija umjetnost. Isto kao je ja. i, i pisanje, ja. autorsko, ali zapravo interpretativna umjetnost. Zato ćeš ti sad na neštuka ja. ja. interpretirat po tvoje izbore, pa prosim te ziberi. Ću, um, ću. Evo, rekao bih, pročital bih jednu pjesmu koju sam napisal, evo, piše tukaj datum 2014. leta, to je već evo, Nema sedam, veze koliko ti si mlad, ne leta. leta. <laughs> Matere, zaputite se po prašnoj ceste od sanja, tkanoj od brigi smeha in pota, v rukah ti leh bušit za sina. Zaplavaj pomoren od srebrneh uspomen, keh šparno čuvaš v komodine, tretji škabelin, v očijah ti. Lijep punjava skun ćeš me pokrit. Popuhni vetre i raznesi veje kolori da joj pod nogami šapitju. Aš ja niman nego stihi. Jako lijepo sve. Ja. Čekaj, sad kad si tistu prečital, moram te pitat ča voliš od, od drugih autori, od poezije čitat, od umjetnosti ko su drugi pisali, čaj, čaj, po tvojoj duše, onako. Sad kad ovako tvoju pjesničku dušu na narazgrnjaš, onda te moramo pitati za tvoji poetski ili prozni ukusi. Ča voliš More, čitati? sigurno. Moram, moram reći, i to mi je strašno žal, i čak me je malo i sran, da, da jednu knjigu, beletristiku, nisan, a je već možda, ma dobro, ni baš par ali, ali, dugo nisam pročital, až dok čovjek studira, jednostavno toliko je va toj stručnoj literature. Da, da nariva. Da nariva. I kome čekam da finim fakultet, možda najviše da se opet vrne nazad čitanju. Da se zičitaš malo. Da se ziči, da, nas, da. Arivan samo preko leta na more, ja. na more čitat, ja. a ovako dok dura akademsko leto, stvarno ne puno. Ali um, ja zapravo jako volim čitati hrvatski autori. Uh, kad, je, kad su romani na pitanje, uh, nekako i općenito si slavenski autori, Poljaci, Rusi. Česi, nekako mi se čini da imamo toliko tega zajedničkega i baš sam zadnje što bi mogli istaknuti neki roman i Dobri ih sam pročital, je od našega pokojnega, nažalost, Slobodana Šnajdera, Doba mjedi, jedan stvarno fenomenalan povijesno-biografski roman, ali od jedne poljske autorice, Olge Tokarčuk, mislim da se tako izgovara, kada je sada evo, strašno, strašno popularna. Ja sam je čitala pred par let dok još nije bila tako hit i meni sam tu sreću da mi je gospava knjižnice kad tamo dela nisam znala će li mi posudili. Ne, pa, ja, ja, evo, ima, ja pitam preporuku, čuda Preporuku čudan puti. mi je dala i tako, Hvala, dobru, i tako, tako dobru preporuku. Tako dobru preporuku mi je dala. Ja, uh, ja. Tako da sam zapamtila to ime da pravo rečene s se ime romana. Jedan kratak roman, možda 100-150 stranica, ali odličan. Odličan, a što se tiče poezije, tu sam nekako uh, se vrnja nazad v, v ono doba 30 40 let, uh, onih ruskih autori, ko su Jesenjin, ko su Španjolac, Lorka i tako dalje, nekako mi se čini ta, ta jezgrovita, modernistička poezija me, me strašno pijaža. Dobro, od od No Nonu ne smiješ spomenuti, ma ne? Nonu, to, ja, nonu ne smiješ. <laughs> to ti znaš, <laughs> a... si pravnik da ne smiješ da to... Nekako mi se čini kad, kad je... Kad Sad ta et tamarulića pa si reši. <laughs> ja, ja, kad su, kad su va pitanje ovi naši domaći bardi, ja. kvarnerski, koja su pogotovo čaj žrve, nekako mi se čini da si pa samo tu nekakvu parabolu. Ja. Uh, ovaj, prvo su nam fenomenalni, to su... To su nam pjesmice koje ono, smo... kod djeca čitamo uh -huh. i, i recitiramo. I odlične su nam. Onda nekako pridamo nekako u odrasto dobu i mislimo, bože, pa to su pjesmice. Aha. To su neke jednostavne rime, pa to baš ni neće. Onda... Ni to tako, tako velo smo mislili da je. I onda čovjek nekako pusti to, pozabi. Uh -huh. I kad, kad opet počne, kad zamev ruki, recimo, Dragotovu knjigu, malo pročita te pjesmi i onda vas skroz je drugačije svetle je. ih vidi i vidi da to stvarno nije to samo neka dečija pjesnica, niti to samo dubiru. rima, Aha. to je stvarno jako, jako lepa, ritmična Uh -huh. pjesma kada je stvorena za jednu lepu interpretaciju. A pogotovo za... njegova ta čežnja zapravo jušta, za zavečajen je rodila su njegovu jušta, poeziju. Da... A znaš se me te dogodilo do te paraboli mm -hmm. ili hiperbole? Mi smo narasli, znaš, jušta, i i onda, i onda, znaš, kako I... čovek Ko kad gledaš neki film, kad si bil Miki, potreba gledaš če sam ja to jako mi se pio. Naravno, čovjek se menja i onda menja i percepciju. Jušto to znači, se čitat. I ono što si već pročita, ali isto čitat. Jušto to se dogodi i nekako mi se sve više čini, i to me malo me istraši, da bi čovjek valjda svaku knjigu koju pročita trebali još jedan puta. Ali kaš ne, za pet, deset ja? let pročitat. Pa Aš mi se čini da bi, da bi mu se činilo ko da je skroz drugu knjigu pročital. Istina prava. Tako da ja ne znam kad ćemo mi to sve arivati. Kad ćemo arivati? <laughs> Morate mu nekaj zibra za to, hvala ti, da si danes ga priporočevali. Ja, ampak još eno poezijo, štu dve. Morem, a sadaj ti jo, evo, rada bi mi eno od svoje, no, in pročiteljka me vedno tako, tako me razveseli. Zove se Brhani. Pod Brhani lepo gledati milamajko in pokazati spod Brhani, milamajko lepoti. od bele robi, otkano i speglano, s bele naštikano na merliti, kamufiti, na škujice, pokolano daj na šešurano spod teh vanjskeh krili okrugleh i još malo, sakat je sama od sebe pozdignut brhana, daj boje zavidet i se zavrtet. Zda je ga još i boje videt, pak na blizu pustit. Zet i dat i tako. A tako, tako. I tako. <laughs> Neke stvari i ostalo, je rekao Žak Prever, to me je pocijetilo na njega. Hvala ti sve što si bio s nami i čas smo čekulali i čas si nam jako lepo interpretirali i povedali od interpretacije lihno napravo, čak ću ti reći, sve, samo, sve, cesti su ti oprte i svi puti, mikrofoni, kameri, uh, profesionalno srećno. Lijepno. Hvala, hvala na pozive i na lepe besede. I vidimo se opet ka, pred kako je mikrofon i pozornice, backstage, kamere, odvočenje, stavite nam mikrofoni, nam mikrofoni. imamo nam... oni, oni, oni nekako i fascikli. Da bi nam drugi put bili pred pravom živom publikum. što i to. Hvala ti još jedan put. Ovo je bila emisija Ča bi reć i današnji gost Sven Sušanj. Ča bi reć, emisija ova se pitamo, i odgovaramo i pogovaramo da bimo se boje čuli, da bimo se boje razumeli i da bimo se rajimeli.